Assalamu alaikum, ja sam Asija Kunć, učenica gimnazije Dobrinja. Tema o kojoj ću vam danas govoriti je Islam kao iskonska i prirodna Božja vjera. Islam je monoteistička religija i prema historijskim izvorima nastala je u 7. stoljeću na Arapskom poluotoku. Bitno je naglasiti prema historijskim izvorima jer prema učenju naše vjere Islam je nastao zajedno sa prvim čovjekom na zemlji Ademom alejhiselam, razvijao se preko niza božjih poslanika da bi svoju konačnu i potpunjenu formu dostigao sa posljednjim božjim poslanikom Muhammedom alejhiselam. U potpunjenu formu kakvu je mi danas baštinimo, Allah dželešanuhu je preko Meleka Džibrila objavio Muhammedu alejhiselam i preko Muhammeda alejhiselam cijelom čovječanstvu. Kao muslimani, mi vjerujemo da su svi Božji poslanici, alejhiselam, došli na zemlju sa porukom tevhida, odnosno vjere u jednog Boga koji nema sudu. Ta poruka ogleda se i u razumijevanju riječi Islam. Riječ Islam potiče od arapskog glagola esleme, što znači biti pokoran, predan. Tako da islam možemo prevesti kao vjera pokornosti uzvišenom Bogu, a musliman je osoba, odnosno čovjek koji se pokorava volji uzvišenog Boga. Osim toga, riječ islam možemo prevesti kao vjera mira, a musliman miroljubiv čovjek. Kao musliman, mi vjerujemo da su svi Božji poslanici, alejhiselam, bili miroljubivi ljudi koji su na zemlju došli sa vjerom mira, odnosno vjeri u jednog Boga. Zbog toga sa sigurnošću možemo potvrditi da je islam i najstarija i najmlađa vjera. Najstarija zato što je nastala skupa sa prvim čovjekom na zemlji, Ademom alejhiselamom, a najmlađa zato što je svoju potpunjenu formu dostigla sa posljednjim poslanikom Muhammedom alejhiselam. Hvala.